Što ste rekli, taj London, to mi je ono, onako, neka stvarno velika žalost. Ovo, I mislim da smo igrali top rukome, znači, pobjeđivali smo, ne znam, Dansku 10-13 razlike, mislim da je bilo da li tako nešto u grupi, protiv Srbije isto. Te Mađare za treće mjesto i naletli smo na tu našu minu što je bilo u to vrijeme, samo ti Francuzi, jednostavno... Imaš neke momčadi koji te sa stilom igra i s nečim ne odgovaraju, oni su bili ti koji nisu nama odgovarali. U tom polufinalu smo, nažalost, opet izgubili od njih. Ali smo igrali, ja bih rekao, jedan od ljepših ruk. Ne, na tom prvenstvu sigurno najljepši rukomet kada bi baš smo leteli po terenu i to je žal kad znaš da si spreman za, za to zlato, a nažalost se nije dogodilo, ali kažem i treće mjesto na olimpijadi je velika stvar, danas kažem, svako bi potpisao da se bude treći na olimpijadi, tako da...